18 sati, Hrvatski radio, radio postaja Mostar, Dnevnik, urednica je Zlata Brbor. Štovani slušatelji, dobar dan. Minutom šutnje i odavanjem počasti svim poginulim za nezavisnu Hrvatsku i intoniranjem Lijepe naše, Hrvatsko društvo političkih zatočenika Podružnice Hercegovina danas je održalo svoju prvu godišnju skupštinu, na kojoj je za tajnika ponovno izabran Zvonko Mucić, a za predsjednika profesor Ivan Kraljević. Bilo je dirljivo vidjeti na okupu nekada prelijepe Hercegovke i hrabre hrvatske vitezove, nakon dugih godina patnji u komunističkim kazamatima, okupljene na jednom mjestu. Zatvori u kojima su robovali, jer su željeli svoju nezavisnu Hrvatsku, uzeli su im zdravlje i mladost, ali ostao im je ponos i neizbrisiva ljubav naspram svojeg napaćenog naroda. Pozdravljajući ovaj uvaženi skup u ime Društva političkih zatvorenika Zagreba i Hrvatske, gospodin Andrija Vučemil je među ostalim rekao: I prisjećam se prije 38 godina u svibnju mjesecu sa Lisičinama gospodin Mirko Praljak doveo mene i moje prijatelje Grgu i ostale u Ćelavinu i tamo smo počeli naše robijanje koje je trajalo sve do 1965. do konca svibnja mjeseca. I konstatirati da je naš san dosanjan, Hrvatska država postoji, ona je tu. Možda ne onakova i onolika kako smo je mi željeli i sanjali, ali ona je tu i više ništa neće maknuti sa njenog sidrišta. A ti ankeri, ta sidra, to smo mi ovdje. Svi su jednako patili za svoju državu i jednako se borili, a Hercegovci najviše. Sada su se izborili da budu 20. društvo u Hrvatskoj, koliko je i županija.